U društvu smo prave Riječanke koja najbolje poznaje svoj grad i koja će mi znati odgovoriti koja je to energija koja se osjeti kad prošetamo Korzom. Ležernost, opće prihvaćanje. Idem svojim putem, pusti me da popijem moju kavu i da vidim kako rijeka ljudi teče pored mene. A na što ste vi najponosniji kao prava Riječanka kad je rijeka u pitanju? Kad je rijeka u pitanju, pa ta jedna otvorenost uma i prihvaćanje različitosti. Zašto smo baš na ovom šarenom trgu? Pa zato što nam je ovo ostavština našeg pokojnog slikara Voje Radojičića koji je unio malo boja u riječko sivilo, pogotovo kad nam kiša pada. Kad je rijeka najšarenija? Pa mi kažemo da imamo 5 godišnjih doba, dakle u standardna 4 godišnja doba imamo i naš karneval. To je definitivno najšareniji dan u gradu, kada se zapravo opet još jedna rijeka ljudi slije na Korzo i to je zapravo jedna cijelodnevna parada. Šarenila. Šarena priča. Šarena priča. Ajmo mi šarenu priču upotpuniti još nekim super stvarima u Rijeci, može? Može. Šarenu rijeku turisti odnedavno mogu nositi i doma, ako ih put nanese u ovo posebno mjesto kojim se Riječani naveliko ponose. Posebno mjesto se otvorilo zahvaljujući našoj riječkoj poštapalici koje mi Riječani zapravo nismo niti svjesni. Zapravo kad putujemo tako po Hrvatskoj, govorimo hrvatskim, onda ljudi nas odmah detektiraju odakle smo, čim kažemo šta da. Nose se majice u raznim bojama i kombinacijama i ove torbe i u principu Riječani kada putuju, kada idu u posjetu nekome izvan Rijeke i izvan Hrvatske, onda najradije uzmu za poklon šta da. Šta da i druge riječke poštapalice najčešće se naravno čuju u šetnji Korzom, mjestom kojeg Riječani bez obzira gdje živjeli doživljavaju kao drugi dom. Prepoznaju li strani turisti Korzo kao vaš dnevni boravak? Mislim da da, jer Korzo je jedino mjesto gdje mogu vidjeti Riječane kako živi svoj urbani način života. Ovo je nama ritual. Dođeš na Korzo, obaviš posao, sretneš nekoga, popiješ kavu i dan može početi. Kako bi vi opisali vaš način života? Da morate u par riječi nekome strancu objasniti, ovo ti je riječki način života. Pa prvi i osnovno, ja volim ovaj grad i rođena sam u njemu i davno sam donijela odluku da ne želim živjeti nigdje drugdje. Znači, meni ritam ovoga grada odgovara. Imamo svoja mjesta na koje odemo popiti kavu. Ne mora biti nužno da se dogovorimo, jer znamo da ćemo tamo naći te ljude s kojima volimo popiti kavu. Prošetamo po Korzu, vidimo koga ima, malo prokomentiramo i eventualno na večer odemo u neki od barova, kafića ili restorana, naći se sa prijateljima i zaokružiti tjedan. Rijeka je najkišovitiji grad u Hrvatskoj, a prošle godine u količini padalina nadmašila je i London. Zato nije ni čudo da je voda dostupna svima. I to na takozvanim riječkim špinama. Rijeka je grad koji teče i volimo našu vodu i mi smo zaista uvjereni da je naša voda najbolja. A što turisti kažu na ovakve stvari u gradu? Pa oni su navikli na to. U principu mi ih i vidimo kako nadopunjuju sa bočicama ovdje vodu, prođu, pope i idu dalje. Ja vjerujem da im je to dobar način štednje. Da. Besplatna voda i komunikativni Riječani samo su dio šarma legendarnog Korza na kojem se spajaju boje, mišljenja, tračevi i kulture.